U sljedećim minutama donosimo vam zanimljivo rješenje kuhinje u stanu u kojem je ideja bila vizualno odvojiti dnevni od kuhinskog dijela. Veliki open space moramo osmisliti tako da zadovoljava sve funkcije dnevnog, blagovanskog i kuhinskog prostora. A kako klijenti žele kuhinju vizualno odvojiti, na nama je da pronađemo najbolje rješenje. Prvi korak je osmišljavanje tlocrta kojim ćemo zadovoljiti želje klijenta i stvoriti funkcionalan prostor. U stanu od 73 kvadrata ovo će biti budući prostor kuhinje za koji smo izdvojili 6 kvadrata. Postavit ćemo ovdje elemente skroz do stropa, tako da ćemo odvojiti kuhinski od dnevnog prostora, a ulazit će se s ove strane. Kako su klijenti ljubitelji tamnijih nijansi, nakon odobrenog tlocrta, izradili smo i 3D vizualizaciju. Osmislili smo način da odvojimo kuhinju, a da pri tome ne gubimo prostor. Ideja je na stražnju stranu ormara staviti tapetu i dobiti privid zidne pregrade. Zamisao da kuhinja bude u tamnim nijansama sive, a da elementima do stropa maksimalno iskoristimo prostor. Idejno rješenje je odobreno, a Mirjana će u Elgradu definirati materijale i dekore. Evo, Mladene, donijela sam ti da vidiš 3D novog jednog projekta na kojem radimo. Znači, ideja je da kuhinja bude tamna. Čak su mi fronte super da su u dekoru betona. Ja, beton je jako trendy i aktualan trenutno. Da, i ovdje će to jako dobro izgledati. Ono u stvari o čem još uvijek razmišljam, mi smo ovdje napravili da je tamna radna ploča i tamni sudoper. Još uvijek razmišljam da li bi možda išla sa svjetlim, ali bi voljela da je nekakva tanka ploča. Poput laminama ili... Ja se slažem, da mislim da je bilo bolje svjetlo, ali to je vaša domena dizajna, ali sigurno da možemo ili laminam ili kompakt, to su tanke ploče, ali možda bi bilo ovdje bolje staviti laminam. Kakav sudoper razmišljam? Pa ja bih htjela bijeli, zbog toga razmišljam da li ću laminam ili kompakt. Napravimo nešto novo što do sad nismo radili, napravimo sudoper od laminama. To je bilo super, znači, to u stvari još niste radili. Tako je, od istog laminama, super. Ovi znači, majstori koji obrađuju laminam, oni će baš izraditi sudoper po vašim željama, dizajnu i uklopiti ga, integrirati ga da to se izgleda kao od jednog komada, kao da je sve jedna cjelina. Super, da li mora biti određena debljina sudopera ili ne mora? Ne mora. Ima samo nekakve pravila koja je dimenzija, ali ništa. Dekor bilo koji mogu izabrati. Dekor bilo koji laminama. Ok, super. Odluka je pala na dva dekora, i verala i svijetli laminam, na radnoj ploči i sudoperu. Nakon što je stiglo sve naručeno, vrijeme je da stolari pretvore naše ideje u stvarnost. Fronte na donjim elementima su u dekoru betona, dok smo za gornje birali nešto svjetlije. S obzirom na to da je kuhinja zatvorena i bez prirodnog svjetla, odlučili smo se za bijeli laminam kako prostor ne bismo dodatno zatvorili. Sudoper u istom materijalu osigurao nam je ujednačen izgled. Da bi kuhinja bila maksimalno funkcionalna, dopunili smo je Miele aparatima i ispunili želju klijentima za dugovječnom i kvalitetnom opremom. Projekt je gotov, ispunjeni su svi zahtjevi klijenata. Kuhinja je odvojena od dnevnog boravka i ovaj dio zapravo ima dvostruku funkciju. S jedne strane to su standardni kuhinski elementi, no to je ujedno i pregradni zid. Sa strane dnevnog boravka, leđa elemenata prekrivena su tapetom. Čak smo i bočni dio otvorili staklom i u njega smjestili poličar za čaše, tik pokraj vinskog hladnjaka. O praktičnosti smo razmišljali i pri smještanju aparata, pa su tako pečnica i aparat za kavu smješteni u središnji dio jednog od elemenata. Na lijevoj strani nalazi se i hladnjak za vino. Visokim elementima stvorili smo dovoljno mjesta za skladištenje, a kuhinjom dominiraju tamni elementi s dozom industrijskog stila, baš kako su klijenti i željeli.